Sredina je 20. godina 10. stoljeća. Trpimirov sin Muncimir mrtav je već 15 godina. Na hrvatskome prijestolju sjedi jedna od najspominjanijih osoba u hrvatskoj povijesti. Vladar i ratnik. U narodnom sjećanju izgrađen do mitskih razmjera. Čovjek kojega Hrvati pamte kao svoga prvoga kralja. Tomislav. Hrvatsku povijest ranoga srednjeg vijeka, katkad vrlo zamršenu, ne možemo na pravilan način shvatiti ako ne razumijemo ljude, čija su nam pisana djela glavni izvori za to doba. Najvažniji izvor za hrvatsku rano srednjovjekovnu povijest je djelo o upravljanju carstvom ili De administrando imperio bizanskog cara pisca Konstantina Porfirogeneta koji je živio u prvoj polovici 10. stoljeća. Konstantin nam je dao prvi opis Hrvatske kojim raspolažemo. Pišući o upravljanju carstvom kao priručnik za svoje nasljednike, Konstantin je u 2 poglavlja opisao Hrvatsku u svoje vrijeme, a neki je anonimni nastavljač nekoliko desetljeća poslije dodao još jedno. No, ovaj neobičan car-pisac nije se ograničio samo na opisivanje njemu suvremene Hrvatske. On je dao i svoje viđenje do tadašnje hrvatske povijesti. Bez toga dijela mi o Hrvatskoj ne bismo znali jako puno kada je riječ o ranom srednjem vijeku. Dakle, doista možemo zahvaliti entuzijazmu tog bizanskog vladara mnoga naša znanja o hrvatskom ranom srednjem vjekovlju. Nadalje, iznimno važan izvor je Toma Arhidžakon, splitski svećenik koji živi u 13. stoljeću. U svom dijelu Historia Salonitana on se bavi prije svega poviješću Splita, ali pritom nam donosi mnogo dragocjenih podataka o hrvatskim vladarima u ranome srednjem vijeku. U 16. stoljeću nepoznati je pisac nadopunio Tomino djelo, te je tako nastala takozvana Historia Salonitana Major. Po svemu sudeći, anonimni autor pritom se koristio izgubljenim dokumentima koji, kako se čini, nisu bili poznati niti Tomi Arhidžakonu. Zbog toga neki povjesničari sumnjaju u autentičnost pojedinih dijelova nadopunjene splitske povijesti. O Tomislavu i njegovu vremenu postoje podaci i u takozvanom ljetopisu popa Dukljanina, koji je napisao svećenik iz Bara u današnjoj Crnoj Gori, tadašnjoj Duklji, a koji je živio u 12. ili 13. stoljeću. Taj tekst postoji u 2 verzijama, takozvanim redakcijama, latinskoj i hrvatskoj.
Tekst je prilično nejasan, a podaci koji se odnose na ranija razdoblja iznimno su konfuzni i proturječni. U tom spisu nalazi se i legenda o krunidbi kralja Svetopelega na, kako ih barski svećenik naziva, ravnima Dalme. U 19. stoljeću ravni Dalme su poistovjećene s Duvanjskim poljem, a kralj Svetopeleg s Tomislavom. Danas se svi povjesničari slažu da ovu legendu valja pomnije analizirati, jer su povjesničari iz 19. stoljeća očito pogriješili. Prvi datiran spomen Tomislava nalazimo u dijelu Tome Arhidžakona. Pišući o povijesti Splitske crkve, Toma uz ime nadbiskupa Ivana bilježi da je on biskupovao 914. godine u vrijeme kneza Tomislava. Dakle, vjerojatno je nešto prije, oko 910. godine, umro Muncimir, a naslijedio ga je Tomislav. Arhidžakonova bilješka pokazuje da se Tomislav 914. godine još nije koristio naslovom Rex. No, u pismu, vezanom za Splitski crkveni sabor 925. godine, papa Ivan X. Tomislava naziva titulom Rex, koju hrvatski jezik danas prevodi riječju kralj. Najuvjerljivije objašnjenje da je između 913. i 925. godine Tomislav učinio nešto što je promijenilo njegovu titulu. Počeo je sam koristiti novu titulu, a vrlo se realno čini pretpostavka da je doista uveo proceduru, odnosno čin krunidbe. Korištenje naslova Rex u srednjemu vijeku nije nužno značilo i prethodnu formalnu ceremoniju krunidbe. Suvremenicima su od stroge forme važniji bili stvarna snaga i ugled vladara. Sjetimo se samo Gočalkova doživljaja kneza Trpimira kao kralja. Ne smijemo biti previše formalni u razlikovanju onih koji se nazivaju dux od onih koji se nazivaju rex. Dakle, kraljevi i knezovi su bili zapravo vrlo bliski po svojoj vlasti. Ono što je bitno je procijeniti je li netko u svojoj vlasti samostalan vladar ili nije. Pritom valja imati na umu tko se komu obraćao. Bizantski car je sve ostale europske vladare smatrao nižima od sebe, pa im je u skladu s tim i dijelio titule po vlastitoj volji. Dakle, ako hrvatski vladar piše u Konstantinopolju ili šalje svoje poslanstvo, on ga može poslati kao rex croatorum, ali će odgovor dobiti kao arhont. Dakle, njega bizantski dvor tretira na način na koji on želi. Papinska kurija komunicira s hrvatskim vladarima na način na koji joj se predstavljaju hrvatski vladari. Ako hrvatski vladar piše na papinsku kuriju kao rex, odgovor će mu biti naslonjen rex. Kada papa hrvatskoga vladara naziva rex, a ne više dux ili princeps, to ima sasvim određeno značenje, ne u smislu forme, već ugleda koji mu pridaje. Papa ga zapravo smatra potpuno samostalnim vladarom, pojednostavljeno rečeno najvišega ranga. Mnogo je manje jasno do kojeg je stupnja u narodnim jezicima bilo važno je li se vladar nazivao titulom rex ili nije. Čini se da je veoma nejasno je li se na to gledalo kao na istinski važnu razliku. Po svemu sudeći, pitanje nijansi u tituliranju nekoga vladara važnije je današnjem vremenu, dijelom i zbog stalnog zadiranja politike u povijesnu znanost, nego ljudima koji su živjeli u srednjem vijeku. Podanici hrvatskog vladara vjerojatno su narodnom riječju kralj nazivali duksa Mislava, jednako kao i stoljeće poslije reksa Tomislava. Dakle, kada je primjerice u Hrvatskoj vladara Tomislava papa Ivan X oslovio kao reksa, ne vidim kakvu bi to razliku učinilo unutar Hrvatske. Te su razlike važne na latinskom, no ne na narodnim jezicima. Puno važnije od pitanja kraljevske titule jest svrha spomenutoga papina pisma. Naime, 925. godine u Splitu je održan pokrajinski crkveni sabor, kojemu je jedan od glavnih ciljeva bilo razrješenje pitanja crkvenog središta Hrvatske države, odnosno crkvenim rječnikom uspostavljanja metropolije.
Glavni kandidati za metropolita bili su splitski, zadarski te ninski, odnosno hrvatski biskup. Spisi sabora otkrivaju nam da je u to vrijeme ninski biskup bio Grgur. Osim pitanja metropolije, Rim je želio suzbiti bogoslužje na narodnom jeziku. Problem osobito nabujao djelovanje misionarske braće Konstantina i Metoda, te izumom glagoljice, pisma prilagođenoga slavenskim jezicima. Iako je starija historiografija Grguru dala auru borca za narodni jezik, istina je vjerojatno bila posve suprotna. Grgurov je Nin naime bio pod jakim franačkim utjecajem, te se može pretpostaviti da je Grgur bio pristaša korištenja latinskoga jezika u bogoslužju. Također, do danas nije pronađen niti jedan glagoljski natpis iz vremena Trpimirovića sa središnjega prostora tadašnje Hrvatske države. Glagoljski nalazi uglavnom su s rubnih područja, poput Kvarnerskih otoka ili Istre, odnosno Dubrovačkoga područja na jugu. Stoga pobornici narodnog jezika vjerojatnije su bili biskupi Dubrovnika, Kotora i Stona. Grgurov sukob s papinstvom dogodio se dakle ne zbog jezika bogoslužja, već odluke da se metropolitanska čast dodijeli Splitu. Iako je ninski biskup imao uvjerljivo najveću biskupiju, Split je imao nešto papi mnogo važnije – antičku tradiciju. Stara je Salona i u najstarija vremena bila biskupsko središte. Prema spisima, na saboru je bio i Tomislav. Izvor nam ne otkriva stav hrvatskoga kralja prema osnivanju splitske metropolije. Za očekivati bi bilo da se protivio, jer je njegov hrvatski biskup bio na gubitku. No, Tomislav je zapravo dobio što je želio – dalmatinske gradove i Hrvatsku u jednoj crkvenoj pokrajini. A to je bio preduvjet za buduće državno združivanje dalmatinskih gradova s Hrvatskom. Tomislav je uspio ondje gdje ni Trpimir ni Branimir nisu. Ovaj put, osim toga, uspjeh je bio trajan. Grgur se na papinu odluku žalio, no na idućem saboru održanom 928. godine papa je ukinuo ninsku biskupiju te Grguru zapovjedio prebačaj u Skradin. Ne znamo je li doista tamo otišao. To je posljednja vijest o Grguru. Nakon toga on nestaje s pozornice povijesti. Moguće je da su današnji prikazi Grgura kao starca s bradom pogrešni. Vjerojatnije bi klerik pod jakim zapadnim utjecajem, što je Grgur bio, ipak brijao bradu. U prvim desetljećima 10. stoljeća Hrvatska se umiješala u sukob Bizanta i Bugara. Snažna Bugarska opasno je prijetila ne samo bizantskim interesima, nego čak i opstanku istočnog carstva. Hrvatski je vladar stao na stranu Bizanta. Bugarski car Simeon poslao je na Hrvatsku stoga svoga vojskovođu Alogobotura. Iz vrlo šturoga navoda u izvoru saznajemo da su Hrvati pobijedili, pobivši cijelu bugarsku vojsku. Iako izvor o tome ne govori ništa, u bitki je vjerojatno poginuo i Alogobotor, budući da o tom bugarskom velikašu u ostalim izvorima nema niti jednog kasnijeg navoda.
Sukob se je vjerojatno dogodio potkraj Tomislavove vladavine, možda na prostoru tadašnje Imotske županije ili negdje u istočnoj Bosni. Hrvatska je u Tomislavovo vrijeme vrlo jasno stala na stranu Bizanta i njegovih saveznika, što je najvjerojatniji bio izravan povod napadu Bugara na Hrvatsku. O hrvatskom savezništvu s carstvom svjedoči i car-pisac Konstantin Porfirogenet, koji među ostalim navodi da je u Hrvatsku pred bugarskim naletom prebjegao srpski knez Zaharija. Vjerojatno u Tomislavovo vrijeme srpska je vladarska dinastija dobila utočište na Hrvatskome dvoru. To nam govori da je Tomislavova Hrvatska bila država koja je, osim što je bila uspješna na bojnome polju, do te mjere sazrela i ojačala da je mogla aktivno voditi složenu vanjsku politiku u najvećem europskom sukobu toga vremena, ratu Bizanta i Bugarske. Kralj Tomislav vjerojatno je bio prvi hrvatski vladar koji je na neki način upravljao bizantskim dalmatinskim gradovima. Neizravne dokaze nudi nam i spomenuto prerađeno Arhidžakonovo djelo, Historia Salonitana Major. Mi moramo reći naravno da historiografija uglavnom vjeruje u autentičnost tih spisa, ali da ipak sa izvjesnom dozom opreza moramo voditi računa o tome da taj spis nastaje stoljećima nakon događaja koje opisuje. Međutim, ako se priklonimo vladajućem mišljenju hrvatske historiografije da su spisi autentični, iz njih možemo saznati da je Tomislav vladao dalmatinskim gradovima, vrlo vjerojatno zapravo u ime Bizanta. Iako nemamo izravnih dokaza, pozornim iščitavanjem spisa splitskih crkvenih sabora uočit ćemo da se prilikom detaljnog pobrojavanja svih sudionika nigdje ne spominje bizantski strateg, odnosno upravitelj bizantske vojne teme Dalmacije. To bi mogao biti dokaz da je Bizant svoga svemoćnijeg saveznika, hrvatskoga kralja, odlučio nagraditi onime što je vjerojatno najviše želio, nekom vrstom vlasti nad dalmatinskim gradovima. Tomislava bi se moglo usporediti s onime što se zbiva u Južnoj Italiji, gdje znamo da u ovom razdoblju kneževi Capue i Beneventa dobivaju bizantski naslov stratega, koji se obično daje samo pokrajinskim zapovjednicima. Tomislav je prema tome vjerojatno imao dvojan položaj, onaj hrvatskoga kralja te visokoga dostojanstvenika Bizantskoga carstva. Kasnije će povijest Hrvatske, poglavito na primjeru Stjepana Držislava, potvrditi da je Bizant doista bio primoran na povremene ustupke hrvatskom kralju. Bizant je, kao i carski Rim, iznad svega upravitelj klijentima par excellence. Davanje zemalja i naslova tuđincima jeftin je i učinkovit način gradnje mostova, te onda čekanja da se vidi što će se dogoditi. Mislim da Bizantinci to često rade u razdobljima krize koja pogađa unutrašnjost carstva. No to Bizantinci neće rado priznati. Takve podatke, općenito govoreći, nalazite u nebizantskim izvorima. No činjenica da se to tako često događa, pogotovo u razdobljima krize, navodi me na pomisao kako bi moglo biti nečega u priči da je Tomislav uživao sličnu vrstu nadležnosti. Valja spomenuti i to da je vjerojatno u Tomislavovo vrijeme došlo i do sukoba Hrvatske s nadirućom vojnom silom, Mađarima. Izvori nisu potpuno pouzdani, ali moguće je da se Tomislav s Mađarima sukobio negdje u Slavoniji. Prema Dukljaninu, Hrvatska je i taj napad uspješno odbila, dok mletački kroničar Andrija Dandolo spominje mađarske prodore sve do mora. Tomislav je umro oko 928. godine. Iz nejasnih navoda iz izvora zaključujemo da ga je naslijedio Trpimir II, vladar o kojem ne znamo gotovo ništa. Historiografija uglavnom smatra da je Tomislav bio Muncimirov sin, iako za to ne postoje izravni dokazi. U izvorima nema nikakva spomena o nasilnom preuzimanju vlasti, izgonima članova vladarske obitelji i tomu slično, što bi mogao biti pokazatelj kontinuiteta.
Mala moja, sidi tu pod drvo. Srušit ću ga, a tebe ću prvo. Mala moja... Godina je 1088. Naši stari znanci već su daleko od svojih domova. Upravo putuju kroz Hrvatsko kraljevstvo pješačeći prema sjeverozapadu. U to vrijeme samo je jedna svrha mogla natjerati srednjovjekovnog seljaka na opasno i iscrpljujuće putovanje njemu nepoznatim krajevima. Hodočašće. Tadašnji čovjek uglavnom je hodočastio za spas svoje duše. No postojala su i takozvana zamjenska hodočašća. Dušu se moglo spasiti i šaljući nekoga drugoga na put. Tako je mesar Vukota na molbu svog bolesnog rođaka, dobrostojećega slobodnog seljaka, odlučio poduzeti dugo putovanje za ozdravljenje rođakova tijela i spas njegove duše. Vukota je iz mnogih hodočasničkih priča znao da su takva putovanja opasna i da valja putovati u skupini. Stoga je nagovorio svojih 6 prijatelja željnih avanture i pomalo bijega od kuće da ga prate u najvećem pothvatu njegova života. Naravno, pridobio ih je i pričama o veličanstvenom dijelu milosrđa koje će učiniti za bližnjega. Jedino što je Vukota prešutio bilo je to da je od rođaka, kao naknadu, dobio novac. No, Vukotu zbog toga ne treba osuđivati. U srednjem vijeku plaćanje zamjenskog hodočašća bilo je uobičajeno. Sedmorka se uputila u Čividale, u istu onu crkvu koju su 2 stoljeća prije posjetili hrvatski knezovi Trpimir i Branimir. Krenuli su kopnom, pješice, jer je brodski prijevoz do Venecije bio veoma skup. Mnogi zaboravljaju vrlo zanimljivu činjenicu da su ljudi diljem Europe bili jednako pokretni prije izuma parnog stroja. Uzevši to u obzir, jasno mogućnost kretanja ovisi o tome koliko novca imate. Imamo bilješke već od 4. stoljeća o ljudima koji su proputovali nevjerojatno velike udaljenosti na hodočašćima. Pokretljivost srednjega vijeka na prvi pogled zbunjuje. Velika materijalna nesigurnost toga vremena na prvi je pogled u opreci s činjenicom da je tadašnji čovjek odlazio na hodočašća izbivajući i po nekoliko mjeseci. No i samo kršćanstvo katkad je odašiljalo vrlo nemirne poruke. Nije li sam Isus rekao, ostavi sve i slijedi me? Srednjovjekovnom čovjeku nije trebalo 2 puta ponavljati. Promotrimo li pozornije srednji vijek, pokazat će nam se živo i dvojako vrijeme. S jedne strane povučeno u sebe, a s druge radoznalo i pokretljivo. Malo komu je poznato da je 2 stoljeća prije Kolumba i njegova slavnog jajeta klerik Gautier iz Meca napisao da bi čovjek mogao obići svijet kao što muha obljeće jabuku. Svijest o prostoru, svijetu oko sebe, bila je u srednjemu vijeku itekako živa. Mreža putova kojom se služe izvorno je rimska. Na svakako u ranom srednjem vijeku, koliko možemo reći, mnogo je glavnih pravaca održavano. Tako da su ljudi mogli putovati na cestama koje su izgradili Rimljani. Osim toga, postoje i novo izgrađeni putovi. Našim bi Hrvatima od Padina Kozjaka do Čividale u zaleđu Venecije, pa zatim natrag, trebalo gotovo mjesec dana pješačenja. Hodočasnik, da bi krenuo na put, morao je priložiti potvrdu da je sredio sve svoje poslove i da nikomu ništa ne duguje. Ako je imao obitelj, pola imovine ostavljao je njoj, a pola crkvi. Ako je bio samac poput Vukote, sva njegova dobra prelazila su u vlasništvo crkve. Za vrijeme hodočašća čovjek je bio izuzet od svih građanskih dužnosti, uključujući i plaćanje poreza. Sve je to srednjovjekovnog čovjeka poticalo na pokret.
Iako je jasno da su hodočasnički motivi bili mnogo dublji od puke turističke radoznalosti, upravo su hodočašća preteča modernog turizma. Naime, za potrebe hodočasnika napisani su prvi turistički vodiči i smišljeni prvi reklamni slogani, a iz riječi tur, koja je među ostalim označavala obvezno hodočašće u Rim, u 18. stoljeću nastala je riječ turizam. Sva hodočasnikova imovina mogla je stati u putnu torbu, simbol srednjovjekovne pokretljivosti. I doista, s takvom popudbinom tadašnji je putnik bio iznimno gibljiv. No, kada su hodočasnici i uopće putnici počeli nositi velike količine prtljage, srednji vijek gubi interes za putovanja i postaje sjedilački. Od 14. stoljeća nadalje, lutalice, koji su dotad smatrani intelektualcima, u očima svoga vremena postaju skitnice i vucibatine. Vrijeme neprekidnog gmizanja i uzavrelog gibanja počelo je evoluciju prema stabilnom, građanskom društvu. Godina je 949. Hrvatsku već nekoliko godina iscrpljuje građanski rat. Sinovi kralja Krešimira I, Miroslav i Mihael Krešimir, sukobili su se oko prijestolja. Prevagu je donio moćni ban Pribina, koji je stao na stranu Mihaela Krešimira. Zakonit je kralj Miroslav svrgnut i ubijen. Nakon Tomislavove smrti, do sredine 10. stoljeća na hrvatskom prijestolju izmijenila su se 4 kralja. Trpimir II, Krešimir I, te njegovi sinovi Miroslav i Mihael Krešimir II. Zahvaljujući vijestima o sukobu oko prijestolja, u izvorima nalazimo iznimno važan podatak o banu Pribini. On je prvi imenom poznati ban u hrvatskoj povijesti. Banska vlast se spominje prvi puta u dijelu Konstantina Porfirogeneta, kada opisujući Hrvatsku i nabrajajući županije u Hrvatskoj, konstatira da većim dijelom Hrvatske upravlja kralj, a manjim dijelom Hrvatske, odnosno Likom, Gackom i Krbavom, upravlja ban. Povijesna znanost na razne načine tumačila pojavu banske titule, a najčešća je teorija ona koja o njoj govori kao o ostatku avarske vlasti. Naime, prostor današnje Hrvatske neposredno je nakon doseljenja slavenskih naroda u 7. i 8. stoljeću bio pod vrhovnom vlašću nomadskog naroda Avara, čije je središte bilo u Panonskoj nizini. Najčešće se pomišlja na to da titula ban dolazi od imena avarskoga kana Bajana. Dakle, slično kao što titula kralj dolazi od imena Karla Velikoga, car od Cezar. I čini se da je ta planinska Hrvatska, koja se sastojala dakle od tih triju cjelina Like, Gacke i Krbave, bila na neki način autonomna ili poluautonomna unutar Hrvatskog kraljevstva. Od sredine 10. stoljeća imena banova gotovo se redovito javljaju uz imena hrvatskih kraljeva. Ban je dakle bio najviši dostojanstveni kraljevstva, prvi nakon kralja. U nekim razdobljima banovi su vjerojatno bili čak i kraljevi suvladari, jer se mnoge vladarske isprave iz 11. stoljeća datiraju imenima kralja i bana zajedno. O moći bana svjedoči priča o dolasku Mihaela Krešimira II. Na vlast. Pribina je izravno pomogao ovom hrvatsku vladaru da zbaci brata i dokopa se prijestolja.
Na taj je način dokončan građanski rat u Hrvatskoj, koji je nanio prilično veliku štetu kraljevstvu i na neko vrijeme zaustavio njegovu rastuću moć i ugled. Mihael Krešimir II, po svemu sudeći, velik je i važan vladar. Iako njemu imamo razmjerno malo podataka, možemo reći da je u njegovo vrijeme Hrvatska ponovno stekla stabilnost te krenula u obnovu nekadašnje moći, očito izgubljene za sukoba s Miroslavom. Toma Arhidžakon piše kako je Mihael Krešimir čak stekao i pridjev veliki. Konstantin Porfirogenet donosi nam iznimno važne podatke o Hrvatskoj sredinom 10. stoljeća, dakle iz vremena neposredno prije Mihaela Krešimira i njegovih prvih vladarskih godina. Prije svega, iznimno su nam zanimljivi podaci o teritorijalnom ustrojstvu Hrvatske. Porfirogenet nam prenosi da se Hrvatsko kraljevstvo sastojalo od manjih teritorijalnih jedinica, županija. Prema caru piscu bilo ih je ukupno 11. Nabraja ih ovim redom. Županije Livno, Cetina i Imota bile su na jugu. Prema sjeveroistoku bile su županije Pliva i Pset, a središnju Hrvatsku tvorile su županije Primorje, Bribir, Nin, Knin, Sidraga i Nina. U kasnim razdobljima spominju se još i županije Luka, Drid i Klis. Porfirogenet je podrobnije opisao ono što bismo vjerojatno mogli nazvati užim dijelom Hrvatske. Na kojim se sve prostorima osjećala vlast hrvatskog vladara ne možemo točno reći. No, da bismo došli do nekakva znanstveno utemeljena odgovora, moramo shvatiti logiku ranosrednjovjekovne države. Il faut d'abord se rendre compte que la notion de frontière. Prije svega, treba shvatiti da se pojam granice tek postupno nametnuo. Njega u antici gotovo nije ni bilo. U ranom srednjem vijeku i još sredinom srednjega vijeka između država nije bilo čvrstih granica. Današnja povijesna znanost prema tome, umjesto o čvrstim granicama, više voli govoriti o utjecajima nekog vladara na okolne prostore. A vladarski se utjecaj najbolje osjećao u njegovoj sposobnosti ubiranja poreza. Kasnije razdoblja srednjega vijeka, kada se i formalno razdvajaju zapadna i istočna crkva, omogućavaju jasnije određivanje vladarskog utjecaja, i to s obzirom na pripadnost jednoj ili drugoj crkvi. La pratique de la religion aidait à définir. Prakticiranje vjere pomagalo je da se približno definiraju granice. I to je posebno bilo važno za Hrvatsku. Pour la Croatie. Parce que la Croatie, naime, Hrvatska je bila prva među južnim Slavenima koja je prigrlila ne grčko pravoslavno kršćanstvo, već rimsko, latinsko. Te je stoga Hrvatska bila unutar zapadnog svijeta. Tu nema nikakve diskusije. Tijekom 9. stoljeća u venecijansko-slavenskim sukobima često se spominju gusari Neretljani,
Slavensko pleme koje Konstantin Porfirogenet naziva i pagani, s obzirom na to da su prilično kasno pokršteni. Paganija, odnosno Neretljanska kneževina, zauzimala je prostor od Cetine do Neretve, skupa sa otocima Bračom, Hvarom i Korčulom. U 9. stoljeću Paganija zasigurno neovisna o hrvatskom knezu. Ne znamo točno u kakvoj odnosu bila prema hrvatskoj državi u 10. stoljeću, ali najkasnije sredinom 11. stoljeća ta je mala kneževina već bila u sastavu Hrvatskog kraljevstva. Na Splitskom crkvenom saboru 925. sudjelovao je, kako nam prenose spisi, i zahumski knez Mihajlo Višević. Iako nigdje nema izravna dokaza o tome, moguće je pretpostaviti da je vladar Zahumlja, prostora današnje Hercegovine, bio u nekoj vrsti vazalskog, potčinjenog odnosa prema hrvatskome kralju. Isto tako, akti splitskih sabora otkrivaju da je ninskomu biskupu Grguru u Skradin bila ponuđena i sisačka biskupija. Teško bi bilo očekivati da bi se nudila biskupija na prostoru neke druge države. Stoga se obično smatra da je najkasnije do Tomislavova vremena barem jedan dio nekadašnje franačke Donje Panonije došao pod utjecaj hrvatskoga kralja. Središte te države je svakako istočno-jadranska obala i njezino zaleđe. Dalje, prema sjeveru, autoritet hrvatskog vladara se osjeti, koliko se danas može raspoznati, već u 9. stoljeću se pruža gotovo do Drave. Tako možemo danas naslutiti. To je jedna od činjenica koje se ne mijenjaju praktično čak kroz cijeli srednji vijek. Neki povjesničari smatraju da je utjecaj hrvatskoga kralja u istočnoj Bosni bio postignut i učvršćen u vrijeme Mihajla Krešimira II. Ali tu pretpostavku zasad je nemoguće dokazati. Konstantin Porfirogenet donosi nam i veoma zanimljive podatke o vojnoj snazi Hrvatske sredinom 10. stoljeća. Krštena Hrvatska postavlja do 60.000 konjanika, a do 100.000 pješaka, i sagena do 80, i kondura do 100. Na sagenama ima po 40, a na kondurama po 20, a na manjim kondurama po 10 ljudi. Takvu moć i mnoštvo naroda Hrvatska je imala do Arhonta Krasimira. Većina povjesničara smatra kako ove brojeve ne treba shvaćati doslovno. Srednji vijek imao prilično nonšalantan odnos prema brojevima. Njihov smisao nisu bile točnost niti znanstvena egzaktnost, nego impresioniranje slušatelja. Ti brojevi služe dvama ciljevima. Prvo, Bugarima poručuju da su Hrvati vrlo moćna vojna sila. U tom kontekstu reference u poglavljima na teški poraz koji je Boris I pretrpio od Hrvata, što zapravo nije nigdje drugdje dokumentirano, važan su način da se vidi kako Bizantinci vrše pritisak na Bugare, upozoravajući. No, bez obzira na točne brojeve koje nikad nećemo saznati, poruka je jasna. Hrvatska je sredinom 10. stoljeća bila velika i ozbiljna vojna sila. Nakon toga Hrvatska nije više uspjela povratiti vojnu snagu koju je imala, kaže Konstantin. Ne donosi nam doduše nove brojke, pa ne možemo reći o kakvom gubitku je bila riječ, ali očito o nečemu što je smatrao vrijednim bilježenja. Kraljevanje Mihajla Krešimira II. Vrijeme je obnove. Za razliku od većine hrvatskih vladara prije njega, on je na neki način ljubimac Tome Arhidžakona, Splićanina koji je očito osjećao neku vrstu odbojnosti prema hrvatskom zaleđu. To bi nam moglo govoriti o promišljenoj politici Krešimira II. Prema dalmatinskim gradovima. Ona se vidi i u činjenici da je za suprugu odabrao, čini se, članicu ugledne zadarske obitelji Madijevaca. Ova će dalmatinska plemkinja ostati zapamćena kao jedna od najomiljenijih osoba hrvatskoga ranoga srednjega vijeka. Kraljica Jelena, majka hrvatskoga kralja Stjepana I. Držislava.
U 5. epizodi Hrvatskih kraljeva upoznajemo doba Stjepana I. Držislava, prvoga hrvatskog vladara koji je nosio naslov kralja Hrvatske i Dalmacije, te velikoga Petra Krešimira IV.